ono što je danas u najvećoj krizi, a to je eklezijalna svijest. Jer ste svjesni da ste vi crkva i da nema prave crkve ako ti u njoj fališ. Prekrasan mozaik, ali fali jedan kamenčić, to više nije mozaik. Nešto fališ ti. Jesi li svjestan odgovornosti da ako si ti svet, utoliko sam i ja sveti. Ako si ti u grijehu, i ja sam u grijehu. Ljudi moji, postanite svjesni da ovo vrijeme u kome živimo, ako želimo da nastavi se život na ovoj zemlji, ili ćemo biti jedno, ili nas neće biti. A to znači da ćete prestati prstom ukazivati na drugoga i suditi i prosuđivati, da ćemo se prestati dijeliti po kakvim ideološkim, religioznim boje kože, ovog, onog, nego da će se gledat koliko je tvoje srce kao čovjek živo u tebi. Koliko si čovjek, to je meni bitno. Čovjek mi treba za ovo vrijeme. A koje si vjere, to me ne zanima. Vjera je i previše na ovoj planeti Zemlji. Meni treba čovjek, dovoljno jak, dovoljna otvorena srca, da ljubi sve oko sebe i da poštuje ovaj život. Jer nam budućnost neće biti zagarantirana ako tako ne počnemo živjeti. Hoću da budeš svjestan odgovornosti koja ti je dana. Svake sekunde po svijetu negdje se misa odslužuje. Svake sekunde. Ti si dio ogromnog Božjeg plana i misterija. Vi ste tijelo, on glava. Svako od nas ima da učini svoju ulogu. Zato ste pozvani u život. Dakle, svijest da ste jedno. Svijest da smo skupa. Da ne može nitko sam danas nešto učiniti ako nismo jedno i ako nismo zajedno.